Budnicom orkestra oružanih snaga ulicama Okučana počelo je obilježavanje 29. godišnjice operacije Bljesak, kojom je oslobođena zapadna Slavonija. Centralna svečanost održana je kod Kocke Vedrine. Ovdje zapravo nestala i pobjeđena ideja Velike Srbije za zapadnu Slavoniju, a kao što sam kazao, nakon 3 mjeseca i ostatku Hrvatske. Obilježavanju 29. godišnjice Bljeska prisustvovali su predsjednik države, Sabora i Vlade, Milanović, Jandroković i Plenković, koji su položili vijence kod kristalne kocke Vedrine. Kod ovog spomen obilježa na 51 kocku su položeni cvjetovi za 51 vojnika poginulog u akciji Bljesak. Zajedno se prisjećamo 51 našeg prijatelja koji su na tom hodu u ovoj bitci oslobađanja zapadne Slavonije svoje živote položili na oltar domovine. Udruženje porodica stradalih i nestalih prisjetilo se i danas u Beogradu stradalih Srba. Služen je parastos kojem su osim članova porodica prisustvovali i predstavnici drugih udruženja i članovi delegacija, kao i predstavnici Komesarijata za izbjeglice i migracije Srbije. Tokom dvodnevne operacije Bljesak započete 1. maja 1995. godine, oko 5 sati ujutru artiljerijskim napadom na Pakrac, Hrvatska vojska je preuzela kontrolu nad zapadnom Slavonijom. U akciji Bljesak, prema podacima Dokumentacijono-informacijonog centra Veritas, ubijeno je ili nestalo 283 srpskih civila i vojnika, dok je oko 15.000 njih napustilo to područje.